Pusjenica koja je progutala bananu sastojci za koru, 6 jaja, 6 kašika šećera, 3 ravne kašike brašna, 4 ravne kašike mlevenog keksa za fil, 250 mleka, 1 kesica pudinga od čokolade, 3 kašike šećera, 200 g margarina, 200 g šećera u prahu, 250 g mlevenog keksa, 2 banane za glavu i deo tela. 300 g mlevenog keksa, 100 g margarina, 100 g šećera u prahu, 1 dl soka po želji, pepsi, Coca-Cola. Za ukrašavanje, 6 je šlaga, 6 dl hladne vode, 2 lizalice, nekoliko šarenih bombonica po želji boje u prahu priprema za koru. Odvojiti belanca od žumanaca pa uvutiti belanca sa šećerom u čvrst sneg. Postepeno dodati i žumanca pa sjediniti smesu. Varjačom lagano umešati brašno i mleveni keks, pa smesu sipati u pleh obložen papirom za pečenje i ispeći koru na 200 stepeni. Dok je kora vruća, pomoću papira na kom se pekla uviti je u rolat i ostaviti da se ohladi. Za fil, razmutiti puding od čokolade sa malo mleka, a preostalo mleko staviti sa šećerom da provri. Ukuvati puding u provrelo mleko i ostaviti da se ohladi. Posebno umutiti margarin sa šećerom u prahu i dodati ohlađeni puding. Sjediniti smesu mikserom da ne ostanu grudvice. Dodati i mleveni keks i sjediniti. Polovinom fila premazati koru. Duž jednog kraja poređati dve banane. Zatim sve pažljivo uviti u rolat. Ostaviti da se malo stegne u frižideru kako biste mogli da ga presečete i oblikujete gusenicu. Ohlađeni rolat preseći na dva dela, jedan veći i drugi manji. Manji deo treba da bude onaj gdje će biti glava gusenice. Premazati rolate preostalim filom, umutiti 100 g margarina sa 100 g šećera u prahu, dodati 300 g levenog keksa i sok pa rukama umesiti smesu. Od dobijene smese oblikovati loptu koja će biti glava gusenice i popuniti deo koji je ostao prazan kad ste presekli rola. Umutiti šlag sa hladnom vodom pa polovinom šlaga premazati celu gusenicu. U preostali šlag dodavati boje po želji i pomoću kolačarskog šperica ukrasiti gusenicu. Zabosti dve lizalice da budu antene, a oči. Nos i usta napraviti od šarenih bombonica. Za najnovije recepte kliknite zvon, s like i subscribe.